Dragi vjernici, naš hrvatski narod kroz svu svoju povijest bio je vjeran Kristu Gospodinu. Bilo je pojedinih etapa kada su vuci grabežljivci znali uljesti među nas i uništiti nam vjeru u Sina Božijega. Posebno poslije Drugog svjetskog rata, dugih 50 godina. Bijahu ljubomorni, bijahu zavidni, pa zato počeše ubijati sve one koji im pljeskali nisu. U jame bacati, na stratišta voditi, u svoje komunističke kazamate, Lepoglavu, Staru Gradišku, Goli otok, Katalinića Brig, Zenicu voditi, ubijati. Razlog, ljubomora, a počeše sa najvećim sinom naše hrvatske katoličke povijesti, blaženim učenikom i kardinalom Alojzijem Stepincem. Poubijaše na stotine svećenika, poubijaše na stotine tisuća Hrvata, katolika, ljudi koji su željeli samo živjeti kao djeca Božja po načelima Kristova evanđelja. Ne dao, dragi Bog, da više ikada Isus Krist se začudi nevjeri takvih. Jer ko čovjeka ubija, ubija i Boga. Ako ubija Boga, neminovno ubija i gazi osnovna ljudska prava. Ti, Kriste Gospodine, zagovoro naše nebeske majke, Gospe Karmelske, svima nama i svim našim gledateljima i slušateljima udijeli svoju božansku milost, da Tvoju božansku riječ rado slušamo i jedino po njezinim uputama ovdje na zemlji živimo, da bismo mogli stići k Tebi u vječnu radost. Amen.